Uređenjem pročelja vrtića Mak u Donjem gradu završio je projekt Mjesto kreativnog pogleda. Iza cijelog projekta stoji Udruga za kreativni razvoj Osijeka, skupina umjetnika i prosvjetnih djelatnika na čelu s bračnim parom Matoković. 30 godina nebrige za vrtić motiviralo ih je da preuređenje uzmu u svoje ruke. Zadane teme su odredile odgajateljice vrtića i njima smo prepustili zapravo odabir tema koje će prikazivati zidovi, jer naposljetku one će biti te koje će koristiti zidove kao svoj didaktički materijal. Nadalje smo umjetnicima dali da slobodno i kroz svoj jedinstven stil obrade te teme i prikažu ih na zidovima. Oko tjedan dana trebalo je mladim umjetnicima da zgotove murale. Rezultat, složit će se svi, pravi je uspjeh, a najvažnije je, kažu umjetnici, da se murali sviđaju djeci. Prvo iskustvo gdje se ja sa svojim radom obraćam djeci. Sve ostalo što sam ja radila je bilo više na poziv nekih uličnih, dakle festivala ulične umjetnosti, a ovo je bilo baš drugačije jer ja smatram da mislim, nisam nikad imala tu čast raditi nešto za djecu i mislim da bih mogla puno naučiti od djece, a oni od mene isto. A od te će mališani uz pomoć odgajateljica naučiti sve o voću i povrću i zašto ga je dobro jesti. Tako da ćemo zapravo koristiti cijeli vrtić kao vanjsku ploču. Kad obrađujemo neke teme, izaćemo s djecom van, prokomentirati, vidjeti kako su to ilustratori zamislili i obraditi tako teme. Plan nam je napraviti QR kodove koje ćemo polijepiti tako da će djeca sudjelovati i na taj način. Motivi su razni, lišće, biljke, životinski svijet, šume, planeti. Dječji vrtić Mak napokon izgleda onako kako i zaslužuje.